virus je evo na neki način se uselio i u dom zdravlja. Ima dvije oboljele djelatnice doma zdravlja koje su zbrinute, koje su samo izolaciju. Isto tako i njihovi kontakti koji su bili u kontaktu sa oboljelima, koji su bili u kontaktu, oni su isto tako u samoizolaciji. I eto, na njihovo mjesto postavljeni su, koliko smo čuli, nove osobe. Dom zdravlja u malo otaženim uvjetima i dalje funkcionira, sve kao do sada. Eto, nije virus samo u domu zdravlja, virus je svuda oko nas, zato uvijek upozoravamo naše sugrađane da obavezno pripaze na socijalnu distancu, isto tako nošenje maske koje je uvijek potrebno i neizbježno sada u ovoj situaciji, a naravno i ona higijena, dezinfekcija ruku i svega onoga, i najbitnija ta socijalna distanca da se na neki način čuvamo ne samo sebe nego i druge. Ono što je evidentno u zadnje vrijeme da najviše oboljelih ima s povratka, znači sa godišnjeg odmora, i to su mahom mlađe osobe. Je li ovdje u domu zdravlja bio to slučaj? Radili se, nismo istaknuli, o liječnicima, o medicinskom osoblju, o nekim drugim zaposlenicima doma zdravlja? Pa evo, jedna djelatnica doma zdravlja vratila se sa godišnjeg odmora. Kako je to dalje krenulo, mislim, to sada epidemiolozi istražuju, obrađuju dalje. A vidljivo je da i ovo sve, da su to mahom mlađe osobe, koje ovom prilikom isto tako pozivam da, evo, kad dolaze ili kada su na moru, da se ne opuste, nego da paze gdje i kako izlaze, jer svi oni se moraju vratiti u svoje domove gdje imaju i roditelje, imaju i starije osobe koje su, eto, kritičnija skupina, pa tako da se moramo zaista paziti u ovom trenutku da, evo, se ne proširi to na veliko i ne dođe u naš grad. Naravno. Imamo nove podatke i za naše područje, odnosno za područje ispostave Jastrebarsko, o novo oboljelima za danas. Ima ih? Evo, ima jedna novo oboljela osoba koja je isto tako pod paskom, znači, naših epidemiologa. Osoba je zbrinuta. Želimo svim osobama brzo ozdravljenje, i kada gledamo statistiku, evo, trenutno na području grada Jastrebarsko ima 6 oboljelih osoba, pored toga je još i 9 osoba u samoizolaciji. Gospodine Bučar, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala lijepa i vama na pozivu. Evo, još jedan apel i poziv našim sugrađanima da poštuju odluke glavnog stožera, isto tako upute Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, a to uključuje nošenje maski obavezno u zatvorenim prostorima, isto tako držanje ove socijalne distance i obavezno dezinfekcija ruku i svega ono što je potrebno, znači higijena, kako bi očuvali zdravlje svoje i zdravlje s onima kojima kontaktiramo.